Evo tsunami na Čikatu. Riva ispred Alhambre kompletno poplavljena. Evo već se povlači more. Evo pola minute se povuklo već za pola metra. Evo opet se more povlači. Nevjerojatno. Evo, za 2 minute more se diglo i povuklo za cijeli metar. Još se povlači. Evo, cijeli mulić mi ostao na suhome. I ova riva ovdje, kupalište, sve grote su na suhome. Evo more se ponovno počelo dizati. Evo još se penje. Mulić je počeo plaviti. Kupalište je opet poplavilo. To je maksimum i sad se opet spušta. Evo vidi se kako kurena to kreće barku. Kako se more spušta. Krma od barke se okreće na van. Vidi se i kako mulić ostaje na suhome. Evo pola minuta kasnije, već se za metar povuklo more. Još se povlači, vidi se tamo valovi koji se stvaraju od struje koja ide na vani od oseka. Još sjeva. Ovo izgleda je sad stalo i ponovno se diže.